Glava šesta. Opet mi dođe riječ gospodnja govoreći, sine čovječi, okreni lice svoje prema gorama Izraelovim i prorokuj protiv njih i reci, gore Izraelove, čujte riječ gospoda gospoda, ovako veli gospod, gospod gorama i humovima, potocima i dolinama. Evo ja ću pustiti na vas mač i oborit ću visine vaše. I vaši će se oltari raskopati, i sunčani likovi vaši izlomit će se, i povaljaću pobijene vaše pred gadnim bogovima vašim. I pobacaću mrtva tjelesa sinova Izraelovih pred gadne bogove njihove, i razmetnuću kosti vaše oko oltara vaših. Svuda gdje nastavate, gradovi će se opustošiti, i visine će opustjeti, i oltari će se vaši raskopati i opustjeti, i gadni bogovi vaši izlomit će se, i neće ih više biti. I sunčani likovi vaši i sjeći će se i djela će se vaša uništiti. I pobijeni će padati usred vas i poznaćete da sam ja gospod. Ali ću vas ostaviti nekoliko koji bi utekli od mača među narodima kad se rasijete po zemljama. I koji od vas uteku, opomenuće se među narodima gdje budu u ropstvu, kako mi dotužiše srcem svojim bludničkim koje odstupi od mene i očima svojim bludničkim kojima idoše za gadnim bogovima svojim i sami će sebi biti mrski za zla koja činiše u svim gadovima svojim. I poznaće da sam ja gospod i da nijesam govorio uzalud da ću im učiniti to zlo. Ovako veli gospod, gospod, pljesni rukama i lupi nogom i reci jaoh, radi svih gadnih zala doma Izraelova, jer će pasti od mača, od gladi i od pomora. Ko bude daleko, umrijeće od pomora, ako bude blizu, pašće od mača. Ako ostane i bude opkoljen, umrijeće od gladi. Tako ću navršiti gnjev svoj na njima. I poznaćete da sam ja, gospod, kad budu pobijeni njihovi među gadnim bogovima njihovim, oko oltara njihovih, na svakom visokom humu i na svim vrhovima gorskim, i pod svakim zelenim drvetom i pod svakim granatim hrastom, svuda gdje su kadili ugodnim mirisima svim gadnim bogovima svojim. Gdje ću zamahnuti rukom svojom na njih i obratit ću zemlju njihovu u pustoš, goru od pustinje Deblate, po svim stanovima njihovim. I poznaće da sam ja, gospod.